Kao što ste vi morali, a nadam se da je i vaš boravak u Berlinu privremen, ili čak i ako nije, uvijek govorite da jeste. Jer dok me god nosite nadu u vašem srcu, to je velika energija. Ali zaista od srca sam zahvalan svevišnjem gospodaru što me je počastio da evo ponovo budem sa vama ovdje. I svaki puta kada dođem, tako mi bude lijepo, tako osjetim vašu gostoljubivost, vašu dobrodošlicu i ne mogu prosto da odolim i odazovem se novome pozivu, a vidim, evo organizatori su tako aktivni i već još nismo ni okončali ovaj skup, oni najavljuju novi za 30. april, no bojim se da ne bude još neki između ovog trenutka i toga datuma. Ali evo, ja sam ovdje stavio večeras prije svega da bih vas vidio, da bih vas poselamio i da bismo razmijenili našu duhovnu, našu moralnu i našu slobodarsku energiju koju evo godinama nosimo u našim srcima. Kada god se uputim prema Berlinu, sjetim se jednog davnog trenutka u našoj historiji koja je sudbonosno vezana za Berlin. A to je Berlinski kongres održan tačno prije 123 godine. Berlinski kongres sadrži dvije stvari, dvije odluke. Jedna je negativna, a jedna je pozitivna. Negativna odluka Berlinskog kongresa bila je odvajanje Sandžaka od Bosne. Od tada je Sandžak odvojen od Bosne i to je teška rana koja još nije zacijelila i koja nikada neće zacijeliti i ona ne smije da zacijeli. Jer ako zacijeli, to znači da smo se predali. I to znači da smo se prodali. I to znači da smo pristali da Drina bude rijeka koja razdvaja, a ne rijeka koja spaja. Drina je, nažalost, jedna od rijetkih rijeka koja je u više navrata gubila svoju originalnu čistu boju vode, već je bila mnogo puta crvena, no ipak je više puta i duže bila bistra, valovita, snažna i moćna, baš onako kakvi smo i mi, kakvi smo i mi Bošnjaci, svi onako buntovni i energični i baš zato što smo takvi, evo se poslije toliko vakta mi smo predali. Evo nas zajedno premošćujemo Drinu i tamo gdje ima Čuprijana Drini i tamo gdje nema Čuprijana Drini. I tamo gdje nisu porušene Čuprije i tamo gdje jesu porušene Čuprije. Jer dušmani mogu porušiti sve Čuprije, ali Čuprije i mostovi naših srca, Čuprije i mostovi naših duša, Čuprije naše šehadeta, Čuprije naše kulture, Čuprije naše tradicije i Čuprije naše etike, naših moralnih vrijednosti su nešto što dušmanska ruka ne može da poruši. To samo... To samo možemo mi porušiti. Ali pošto i mi smo porušili za 124 godine, uvjeren sam uz Božju pomoć i milost da ih nikada nećemo porušiti. Naprotiv, samo ćemo ih zaviti. Jer naša vjera, naša kultura, naša tradicija, naša etika i naša estetika uči nas da gradimo, a ne da rušimo. Od Adama alejhisselam, a onda obnovljeno od posljednjeg vjerovjesnika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem.
misija naše vjere, misija naše uloge bila je da gradimo, a ne da rušimo. I baš zato što nam je sva tradicija i ona naša bosnačka, a balkanska, ali i ona naša opća civilizacijska, puna dragulja kulture i civilizacijske ostvarenja. Baš zato su nam drugi pozdravljali, pa se otrkivali na ruše naše čuprije. Od ove u Mostaru do ovih na Drini, ali i naše silne zanje i junare, jer je smjetalo to, smjetali su im simboli, smjetali su im svjedoci takve naše historije, kulture i civilizacije. No, i kada su to mislili da su sve to stranili sa zemljom, evo naše minare, evo naše čuprije, evo naša kultura, ali prije svega naši sinovi, naše kćeri ponovno ustaju kao iz pepela, ali svježi i ovako tan staže. Spremni da nastave u skladu sa porukom svoga šehadeta, da vjerujem u jednog jedinog svemoćnog gospodara i stvoritelja, u skladu sa porukom sunnetom i putem Allahovog vjerovjesnika i u skladu sa našom opštom tradicijom, da nastavimo, da služimo svemoćnom gospodaru, a na dobrobit opće ljudske civilizacije i kulture, bez obzira na vjeru i kulturu. No, da li možemo služiti opštoj civilizaciji ukoliko dozvolimo da naše rane ugrožavaju nas? Dvije su naše velike rane, dva su naša nedostatka koji moramo biti svjesni. Jedan je nedostatak naše nacionalne države, a to znači nedostatak prave kuće. Čovjek bez kuće nije dobro, ne osjeća se dobro. Nekada morate biti podstanari, a nekada stanari u nekom tijesnom stanu. Pa eto, nekako preživljavate, ali vam je tijesno i nije vam dobro. I onda ne možete se komotno razvijati i osjećati. Zato moramo nadoknaditi taj nedostatak. Ne možemo ga nadoknaditi ukoliko ne razvijemo sopstvenu svijest o tom nedostatku. Drugi naš nedostatak jeste razorenost naše bošnjačke elite. Koje elite? Svi slojeva elite. Političke elite, kulturne elite, intelektualne elite, umjetničke elite, zanatske elite, ekonomske elite i tako dalje i tako dalje. Od onog prvog talasa i pokolja kojem se desio u vrijeme kapetana Gradaševića koji je poveo Bošnjake na putu konstituisanja sopstvene nacije, tada smo još bili pokošeni. Tada je naša elita bila pokošena i do dana današnjega se nismo oporavili. Da tada nismo zaustavljeni, bili, imali bismo kao i svi drugi civilizirani narodi Europe svoju nacionalnu državu koja bi nas štitila i sada ne bi bilo lako dušmanskoj ruci da prave sve te silne genocide koje su nad nama napravljeni. Zato se moramo potruditi, ustajući iz pepela ove stogodišnje historije, da ponovno oživimo našu elitu, naše najbolje slojeve. Ko ima pravo da bude elita? Onaj najbolji, onaj najuspješniji u svom poslu, najuspješniji u svojoj misiji. Nemojte misliti da je elita predodređena i da tamo trebaju da budu naki ljudi rođeni u Sviji i Kadisi. Ne, budite najbolji u svojoj porodici, na svome poslu, u svom komšiluku, u mjestu življenja, u svojoj firmi, bit ćete elita. Onaj ko je najbolji, ta je elita. Kako je najlakše postati elita? Napojiti se sa čistih izvora, vjere, nauke, tradicije i kulture i bit ćete elita. Krenimo u tome smjeru.
Allah Želešanu je milostiv i dao je čovjeku šanse da se ispravi. Jedna od najvećih šansi da se čovjek ispravi jeste da ono što nije uspio ostvariti na sebi, neka ostvari na svom djetetu. Pa ako ste preskočili mekze ili miha, namaz ili ne znam šta, u vrijeme svoga djetinjstva i mladosti, pa to ne možete vratiti. Allah vam daje šansu da to vratite na svome djetetu. Pa ako ste bili sirotinja i niste mogli sebe školovati, nemojte dopustiti da vam kroz taj mrak prolazi vaše dijete. Nadoknadite to na njemu. Tada će vam Allah Dželešanu oprostiti, a i vi ćete imati satisfakciju, jer uvijek kada neko drugi uspije, teško se je potpuno radovati tuđem uspjehu. Pogotovo ako je uspio više od vas. Ali se rodite, raduje uspjehu svoga djeteta, ma koliko taj uspjeh bio veći od sopstvenoga uspjeha. Dakle, oko mi kasnimo praviti od sebe elitu, pravimo od sopstvene djece elitu. Kako ćemo napraviti elitu? Uz dva postulata, uz dvije vrijednosti, uz dvije snage i dvije energije. Dajte im najveću moguću školu, najbolju moguću školu. Dajući im znanje i školu, dati ćete im slobodu. Dati ćete im oružje da sačuvaju svoju slobodu, jer sa školom i znanjem oni nikada neće dozvoliti da budu pokoreni, porobljeni i potlačeni. Jer našim životnim prostorima vladalo je ropstvo i potlačenost isključivo zahvaljujući neznanju i tami za ostalosti. Zato, ako želite da vaša djeca ne budu tuđi robovi, školujte, dajte im najveće škole, oni će ostati slobodni ljudi. Ali to nije dovoljno. Mora nešto i za njihovu dušu, a to je odgoj, vaspitanje, dobar odgoj i dobro vaspitanje. Naravno da naša vjera islam uči kako se to radi. A ja ću reći u jednoj rečenici, naučite svoju djecu da budu dobri ljudi. Jer jedina dozvoljena podjela među ljudima jeste na dobre i loše ljude, na ljude i neljude. Jer ako ih naučite da budu dobri ljudi, ljudi istine, ljudi iskrenosti, ljudi prava i pravde, onda ćete biti ponosni ovoga svijeta, ali ćete biti ponosni i sretni sa njima i budućega svijeta. Ako ne daj Bože, ih ne naučite da budu ljudi, oni će biti neljudi ili loši ljudi, pa će vas trukati iza života.